Pustinja Blaca baštini najbolje vrijednosti življenja svećenika pustinjaka, od oživljavanja vjerskog i znanstvenog života preko revitalizacije poljoprivrede, pa sve do novih muzeoloških i turističkih programa. Cilj je projekta zaštita tog vrijednog spomeničkog sklopa s izuzetnim povijesnim, gospodarskim, umjetničkim i znanstvenim sadržajima, te uvrštavanje na listu zaštićene svjetske baštine UNESCO-a. Sredstvima zaklade Adris omogućena je obnova dijela muzejskih zgrada te sanacija stijenske mase iznad muzeja. Pavlinski red spada u redove Katoličke crkve, a 1308. godine službeno ga je potvrdila Sveta stolica. Samostan je kroz povijest promijenio nekoliko vlasnika, a Pavlini su se u njega vratili 1993. godine nakon punih 210 godina. Samostanske zgrade zidane su u različitim razdobljima, te je vidljivo zanimljivo miješanje stilova jedinstveno u Europi. U prizemlju su široke renesansne arkade, a na katu romanički detalji. Samostan je nakon ukidanja reda 1783. godine propadao, do početka obnove 1993. godine, koju je značajnim iznosima poduprla zaklada Adris. Cilj projekta bio je, jačanjem kapaciteta odjela za funkcionalnu genomiku, omogućiti konstruiranje novog sveobuhvatnog panela za lakše istraživanje genetske podloge neurorazvojnih bolesti. Zahvaljujući donaciji zaklade Adris, unaprijeđena je infrastruktura odjela za funkcionalnu genomiku i mogućnosti vezane uz napredne genomske analize. Tijekom provođenja projekta, prvi genomski test za dijagnostiku epilepsija uvršten je na listu dijagnostičko-terapijskih postupaka Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Godine 2008. pokrenut je veliki nacionalni izdavački projekt Povijest hrvatskoga jezika u 5 knjiga s ciljem sustavnog i cjelovitog prikaza povijesnog razvitka hrvatskoga jezika od srednjeg vijeka do 21. stoljeća. U izradu knjiga bili su uključeni jezikoslovci i znanstvenici sa sveučilišta u Zagrebu, Rijeci, Zadru, Osijeku, Splitu. Tim projektom ostvaruju se koristi za razvoj hrvatske znanosti na području jezikoslovlja i filologije, ali i društva u cjelini, jer je hrvatski jezik temeljna odrednica identiteta svih Hrvata i građana Hrvatske. Klinika zbrinjava trudnice s kompliciranom trudnoćom iz cijele Hrvatske. Određeni broj poroda kompliciran je asfiksijom, odnosno manjkom kisika u tijelu ploda, što može rezultirati smrću ili teškim neurološkim oštećenjem novorođenčeta, a razvojni je ishod takve djece nepovoljan. Zahvaljujući donaciji zaklade Adris, jedinica intenzivnog liječenja novorođenčadi klinike, kao prva u Hrvatskoj koja raspolaže uređajem i educiranim kadrom, provodi hipotermiju specijaliziranim uređajem koji precizno održava ciljanu temperaturu djeteta. Medicinski fakultet u Zagrebu i KBC Zagreb pokrenuli su projekt osnivanja prve biobanke biopsija sjemenika u sustavu javnog zdravstva Republike Hrvatske. Donacijom zaklade Adris nabavljena je nužna, veoma sofisticirana oprema, a pokrenut je i program biopsija sjemenika s opsežnom krioprezervacijom i histološkom obradom. Do sada je operirano 50-ak pacijenata s azospermijom, a krajem 2013. godine u KBC-u Zagreb rodilo se prvo dijete iz ovog programa. Bolesti mozga najveće su opterećenje za zdravstvo diljem svijeta, a invaliditet koji donose moždani udar i neurodegenerativne bolesti, demencija, Alzheimerova, Parkinsonova bolest, jedan je od najvećih problema današnjeg društva. Cilj projekta bio je osnivanje Hrvatskog vijeća za mozak, koji će postati strateški partner europskim krovnim udrugama. Zahvaljujući donaciji zaklade Adris, hrvatska znanost ovim je projektom dobila odlično opremljen laboratorij za istraživanje i translaciju rada s matičnim stanicama u kliničku medicinu. Sredstvima zaklade Adris razvijeni su računalni alati i metode za primjenu u psihoterapiji posttraumatskog stresnog poremećaja, PTSP-a, koji omogućuju prikazivanje prilagođenih audiovizualnih sadržaja pacijentu, detaljno praćenje i arhiviranje promjena u fiziološkim signalima znojenja, srčanog ritma, disanja, te glasu i izrazima lica pacijenta tijekom psihoterapijskog liječenja. Mjerenje emocionalnih reakcija pacijenta može povećati efikasnost psihoterapije usmjeravanjem na najosjetljivije dijelove proživljenih trauma. Beramska crkvica Svete Marije na Škriljanah sa svojim freskama jedan je od najposjećenijih i najpoznatijih istarskih spomenika kulturne baštine.
Zahvaljujući donaciji zaklade Adris, unutar crkve identificirani su slikarski materijali, pigmenti veziva, punila, žbuke, premazi i biološka onečišćenja, gljivice, pljesni i alge, a utvrđena je i prisutnost soli. Na temelju rezultata projekta izrađen je plan s pozicijama i parametrima za redoviti nadzor zidnih slika i definirane su metode suzbijanja i prevencije biološkog onečišćenja. Cilj ovog projekta bio je oblikovati demografsko-statističke baze i osposobiti istraživače za korištenje suvremenim demografskim metodama. Zahvaljujući donaciji zaklade Adris, naručena je dodatna obrada podataka iz popisa 2011. godine, te su prikupljeni do sada neobjavljeni tekući vitalno-statistički podaci. 2 člana projektnog tima boravila su na znanstvenom usavršavanju u inozemstvu, što je bilo nužno za analize demografskih fenomena. Transplantacija krvotvornih matičnih stanica najzahtjevniji je postupak liječenja bolesnika s malignim oboljenjima krvnih stanica, koji se nisu mogli izliječiti uobičajenim terapijskim postupcima. Donacijom zaklade Adris od 1 milijun kuna nabavljen je stanični separator, čime je osigurana najkvalitetnija nadoknadna terapija krvnim pripravcima transplantiranih bolesnika, a nabava uređaja za brzu detekciju sepse omogućila je pravodobno praćenje i liječenje svih infekcija u posttransplantacijskom